Lijepi pozdrav, ja sam Mate Kosor. U ovoj emisiji pokazat ću ti kako možeš u GeoGebri raditi sa kompleksnim brojevima. Kako ih možeš lijepo vizualizirati, kako možeš računati s njima. Pa evo pogledaj. Ovdje sam na GeoGebri, mogu odmah otići na Start Graphing. I ovdje mi se otvorio poznata koordinatna ravnina. Upisat ću jedan koordinatni broj, na primjer 2 plus 3i. Evo ovdje sam tuču Enter i pokazao mi je Z1. Upravo taj broj koji sam tu napisao. Drugi broj mogu probati, na primjer, 3 minus 2i. I ovdje vidiš, zapravo ti se ovi kompleksni brojevi prikazuju na neki način kao točke, a možeš ih zamišljati kao radije vektore u kompleksnoj ravnini. Možeš jednostavno napisati 2 plus 3i plus 3 minus 2i, ili možeš ovako napisati z1, ovako ćemo staviti z, podlaka, dao mi je subscript Z1, stavit ću zvjezdicu puta i napisat ću Z2. Z, opet ova donja crta, 2. Enter, evo ga ovdje, Z3 je rezultat u koordinatnoj ravnini, vidiš ovdje gore. Ova ravnina sad, kad njoj stavljam kompleksne brojeve, naziva se kompleksna ravnina. Evo probati pomnožiti sad ovdje. Ispričavam se, ranije sam množio, sada ću ovdje spravati Z1 plus Z2. Dobro, znači ovaj moj Z4 je zbroj, Z1 i Z2. Što još mogu raditi sa kompleksnim brojima? Mogu istražiti koji je realni dio kompleksnog broja. Dakle, na primjer, ovako napišem real od 2 plus 3i i treba bi dobiti 2. Ili jednako tako mogu napisati real od Z1. Imaginarni dio, ovako ću napisati imaginari, od Z1 dobio sam 3. Slično, ajmo provati sa dijeljenjem, ajmo provati podijeliti dva kompleksna broja, evo na primjer baš ovaj 2 plus 3i, stavit ću kosu crtu, nakon zagrada dijeljeno i ovdje ću napisati 3 minus 2i. Evo dobili smo 0 plus i, dakle to je zapravo samo i. Imamo imaginarni broj, čisto imaginarni broj Z5, evo vidiš ovdje na imaginarnoj y8. Kako mogu dobiti parametre trigonometrijskog zapisa kompleksnog broja? Dakle, kako mogu dobiti apsolutnu vrijednost ili radijus i kako mogu dobiti argument ili kut kompleksnog broja? Pa, ako mi treba apsolutna vrijednost, napisat ću aps, na primjer od Z1. Evo, 3,61. Ako mi treba kut ili argument kompleksnog broja, napisat ću ovako, arg, opet od Z1. 56 stupnjeva. Još jedna važna operacija s kompleksnim brojevima je konjugirano kompleksni broj. Sad ću konjugirati kompleksni broj Z1. Ajmo probati ovako, napisat ćemo konjuget od 2 plus 3i. I treba bi dobiti 2 minus 3i. Evo ga ovdje, 2 minus 3i je rješenje, Z6 ovdje vidiš nacrtano. Hajdemo probati potencirati kompleksni broj, na primjer 2 plus 3i na kvadrat. Evo ga, minus 5 plus 12i, ovdje Z7, ne vidim ga, moram malo se udaljiti, evo ga tu gore, Z7. Što još mogu raditi s kompleksnim brojevima? Još jedna važna operacija s kompleksnim brojevima je uzimanje kompleksnog korijena. To nije ovdje podržano u samom ovom temeljnom sučelju GeoGebre, ali imamo jedan GeoGebrin applet. Ovdje ću vam pokazati, dolje je poveznica. Ovdje je odabran broj z jednako 2 plus 2i. Mogu ga pomaknuti i odabrati bilo koji broj u kompleksnoj ravnini. Evo, na primjer, ovdje ću sad odabrati minus 3 plus 2i. Ovdje odmah vidiš nekako naznačen taj trigonometrijski zapis. Izračunati je ovdje modul 3,61, dakle ovaj točka je od ishodišta udaljena 3,61. Ovaj kut ovdje je 0,81 pi. Što još možemo ovdje naći? Piramo korijen, drugi korijen, rezultat su ova dva crvena broja, gore su nabrojani. Ako želim, na primjer, treći, četvrti ili peti korijen, onda pomaknem i dobijem ove
plave točke, to su peti korijeni ovog ovdje broja u svjetlu plavom. Evo toliko u ovoj emisiji, vidio si kako je dosta jednostavno raditi sa kompleksnim brojevima u GeoGebri. Možda ne mogu baš riješiti jednadžbe sa korijenima, ali mogu jednostavno računati sa kompleksnim brojevima, bilo koju računsku operaciju mogu izvršiti u GeoGebri. Toliko u ovoj emisiji, nadam se da ti se sviđa. Ovdje na završnom ekranu imaš još neke povezane teme, na primjer računanje sa kompleksnim brojevima u Wolfram Alpha i neke druge teme. Lijep pozdrav!